Isplati se biti pristojan vozač, jer oni najsavjesniji povodom Dana ljubaznosti u prometu dobiju nagradu i titulu najljubaznijeg vozača. Postaju primjer i dobiju priliku hvaliti se prijateljima, ali i svojoj obitelji. Najljubazniji vozači grada Zagreba nagrađeni su za svoje lijepo ponašanje u prometu. Za 19. zaredom Dan ljubaznosti u prometu odabrano je 6 vozača i 4 vozačice kao primjer savjesnih sudionika prometa. Želim istaknuti da je tih 10 vozača izvučeno od ukupno 17.000 evidentiranih vozača. Sigurno se pitate zašto su baš oni izabrani za dobitnike nagrade, ali prije svega titule najljubaznijih vozača. Volonteri iz Škole za cestovni promet su na 20 gradskih križanja bez semafora bilježili registracijske oznake automobila osoba koje su stale pješacima na pješačkom prijelazu. Provjeravamo propuštaju li pješake onda kada ih moraju propustiti, odnosno kada stupe na obilježeni pješački prijelaz. Krenulo se na početku sa svega 1/3 vozača koji su učinili onako kako nalaže Zakon o sigurnosti prometa na cestama, odnosno propustili pješaka na obilježenom pješačkom prijelazu. Kroz godine se taj udio, mi smo ih nazvali savjesnih vozača, povećavao da bi sada došli na 2/3, odnosno 66% savjesnih vozača. Ljubazni vozači su i ljubazni sugovornici, pa su nam ispričali što su učinili da zasluže ovu laskavu titulu koju dodjeljuje Policijska uprava Zagrebačka, Automoto klub Siget, Škola za cestovni promet i Turistička zajednica grada Zagreba. Baš sam jednu stranku ostavio tamo koja je išla na plac, na Dolcu, i spuštao sam se dolje Bakačevom i išli su, kolona turista je išla, jedna grupa. Onda jedni su malo još zaostali, koji su slabije hodali. Onda sam i njih propustio da se ne razdvajaju i tako. Onda sam se okrenuo dolje na rotoru i dođe opet druga kolona ovih turista i tako. Baš je izgleda to nekome upalo u oči. Propustio sam jednu pješakinju, kako je bilo rečeno, odnosno napisano u dopisu. Na Kaptolu je to bilo, nisam doista toga svjestan kad je to bilo. Očito sam dosta taj dan vozio, pa nije baš to nešto posebno bilo, da tako zapisano u memoriji, ali normalno da mi je drago kad god to učinim, reći ću 99,9%. Ne? Velečasni Koščar nas je uvjerio u svoje sposobnosti savjesne i ljubazne vožnje. Dobro, svi se nekad kaj tak sad sporo vozi i tak dalje, ne, ali bože moj, ne, to je dio nekakve, kako bi rekao, nekakvog vozačkog monologa u autu. Kako čovjek reagira kada mu jave da je izabran za najljubaznijeg vozača u glavnome gradu? To me jako razveselilo, moram vam reći, i ostala sam iznenađena i kad su me pitali hoćete li doći na dodjelu na proslavu, rekla sam hoću. Rekli su, ali znate, to nije nekakva materijalna nagrada. Ja sam rekla, pa i ne treba, puno mi više znači to priznanje i da mogu reći da spadam u onih 10 najljubaznijih u gradu Zagrebu. Imam se onda s čim hvaliti, ovako prijateljima i tako da, to je to. A sinovima isto, pa onda. Za kraj neka nam ovi vozači budu motivacija da svi zajedno radimo na većoj kulturi u prometu grada Zagreba. A sa mnom u studiju je zamjenik tajnika Autokluba Siget, gospodin Robert Vatrov. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan i vama i hvala što ste me pozvali u emisiju da prezentiramo akciju koja je hvale vrijedna, preventivna za sigurnost u prometu. Ne samo u gradu Zagrebu, nego općenito. Od čak 17.400 vozača, 10 najljubaznijih je ovdje. Velika brojka je u pitanju. Je, ogromna je brojka i to se vidi točno širina same akcije. Akciju su, znači, kao što je u prilogu i rečeno, provodili djelatnici Policijske uprave Zagrebačke, zatim Turistička zajednica grada Zagreba, Autoklub Siget i Škola za cestovni promet. Svaki je dao svoj obol u toj akciji. Policijska uprava Zagrebačka djelatnike, Škola za cestovni promet je dala učenike i učenice koji su bili na pješačkim prelazima i vodili evidenciju. Znači, Autoklub Siget je i Turistička zajednica su nagradili najbolje, one koji smo izvukli među, moram navesti tu činjenicu od tih 17.409 evidentiranih vozača, da je čak 11.537 vozača stalo na pješačkom prelazu. Znači, Policijska uprava Zagrebačka putem svoje internetske stranice da izvukla je putem registracija 10 najboljih. Što onda možemo reći za kulturu vozača u samom gradu Zagrebu?
Pa kao što smo vidjeli u samom prilogu, vidljivo je da je kultura iz godine u godinu sve veća. Sigurno da u tome utječu faktor da je sve veća edukacija, da je sve veća preventiva, da se ulaže puno u taj dio i taj segment prometa, tako da evo i pješaci tu pokazuju da se su, ajmo to tako reći, jednakopravni sa svim ostalim sudionicima u prometu i da su, ajmo reći, mogu na jedan siguran način hodati kolnikom i nogostupom. Međutim, duga je tradicija obilježavanja ovog dana. Kako je došlo do te suradnje? Pa prije 19 godina je Policijska uprava Zagrebačka normalno samom preventivom, jer se uvidjelo da je veliki postotak pješaka, da su pješaci u prometu najranjivija skupina. Organizirala je ovakvu akciju. Ta akcija sad traje 19 godina uz naše partnere koje sam naveo. Autoklub Siget kao klub u Republici Hrvatskoj najveći koji ima 28.400 članova, tu se pridružio i samim tim je dao jedan obol samoj akciji. Spominjali ste 11.000 je bila brojka vozača koji su stali pješacima. Kako ste onda uspjeli izabrati ovih 10? Pa evo, rekao sam, to je MUP izvukao putem svojih aplikacija, internetskih, je izvukao na osnovu registracija. Random, čisto slučajno. Čisto slučajno, da. Da možemo se ipak ponositi tom brojkom od 10 jer smo vidjeli da osim što su ljubazni u samome prometu, ljubazni su i kada je u pitanju komunikacije i vrlo su ponosni na tu nagradu. Je. I zbiljam su bili jučer ponosni na samoj dodjeli, ali ja bi ovim putem čestitao i onima koji nisu imali tu sreću da budu izvučeni, tih 11.000 članova, to jest 11.000 pješaka. Evo, 11.000 vozača, pardon. No, ipak sigurno postoje određeni problemi koji se javljaju u prometu. Vi kao autoklub sigurno dobivate i mnoge prigovore i prvi ste ti koji saznajete te probleme. Koji bi to bili najčešći problemi kada je u pitanju promet i vozači? Pa kada je u pitanju promet, mi kao autoklub organiziramo često i tribine koje su u svrhu edukacije svih sudionika u prometu. Mi smo imali u zadnjih 6 mjeseci 3 tribine koje su se odnosile na parking koji je veliki problem u gradu Zagrebu. Zatim smo imali na prometnu opće povezanost u gradu Zagrebu je način na koji bi bilo to poboljšano da bi bilo manje gužve. I imali smo sad posljednju, s obzirom da je početak ljeta, lijepog vremena, imali smo tribinu o biciklistima i jedna te ista uvijek ide priča, a to je suživot i svih u samom prometu, da se svi moramo prilagoditi jedni drugima i da i pješaci i motorizirana vozila i tu su i bicikli, da svi moramo paziti, a onda ako mi pazimo, automatski će biti i manje nesreća sigurno. Kako biste onda vi u ovim situacijama trenutno ocijenili taj suživot i nivo između biciklista, vozača i pješaka? Pa sigurno da ima problema i sigurno da može bolje. Ali kažem, evo, edukacijom vidljivo je da svake godine, evo recimo primjer samo u prometnim nesrećama, da broj prometnih nesreća pada, da pada broj smrtno stradalih, da pada i broj ozlijeđenih. Jedino evo od prošle godine, nažalost, je povećan broj stradalih pješaka u Republici Hrvatskoj za nekih 6%, što zbiljam nije dobro i na tome sigurno treba raditi i poraditi više. Treba li onda upozoriti naše građane grada Zagreba na možda određena područja gdje bi trebali možda malo više pripaziti kada su u pitanju pješaci? Pa evo, mi smo iznijeli par podataka gdje u samoj ovoj akciji je bilo najmanji postotak ljudi koji su stali na pješačkom prelazu. Ja ih mogu taksativno navesti. To je Palmotićeva kod Šenoine, zatim na Kaptolu, ovdje gdje je gospodin velečasni rekao gdje je on stao, zatim na sjevernom kolniku Kennedyjevog trga, dok recimo najbolja pozicija, to jest najbolji postotak u stajanju vozača pješacima je bio na Domjanićevoj kod Škrapčeve ulice, zatim kod Ilice kod Britanskog trga i Petrova kod Domjanićeve.
To je što mi možemo, znači, iz ove brze analize koju smo izradili ovih par dana znati. Naravno da će Policijska uprava Zagrebačka izaći sa svojom statistikom koja će sigurno biti puno šira i koja će puno bolje nama ocrtati cijelu situaciju ove akcije. Prema vašem mišljenju upravo ove potencijalne crne točke koje bi mogle biti, zašto je to tako? Zašto se na tim područjima ne stoji pješacima na zebri i kako se to može poboljšati? Pa teško je to reći. Teško je reći baš na tim punktovima, ali recimo sigurno da i grad Zagreb, koliko smo čuli, evo i našeg gradonačelnika, da na određenim infrastrukturnim projektima će raditi. Pogotovo, recimo, najveći broj saobraćajnih nesreća imamo na kružnom toku na Remetincu. Kažu da ide denivelacija, znači da ćemo tamo imati puno veću prohodnost ulaska vozila u grad Zagreb, odnosno izlaska vozila iz grada Zagreba. Kažem, teško je reći nama. Nama se, recimo, naši članovi javljaju sa raznim problemima. Tako i organiziramo te tribine. Tribine donose i žustru raspravu, s obzirom da općenito u tribinama kada ih radimo, znači u organizaciji, osim našeg predsjednika koji je tu konstantan, znači su svi ostali sudionici elokventni, znači sa prometnog fakulteta, svi ljudi koji se uopćenito bave prometom, pa zna doći, recimo, evo, bio je primjer parkinga u gradu Zagrebu gdje je sigurno veliki problem. Bilo je i žustrih rasprava, bili su ljudi iz Zagreb parkinga, iz tog odjela, tako da, kažem, pokušavamo na sve načine i kao autoklub, ali i kao članovi Hrvatskog autokluba, pokušavamo na sve načine utjecati da preventiva u gradu Zagrebu bude što veća, da bude što veća sigurnost prometa u gradu Zagrebu, a samim time i u cijeloj Republici Hrvatskoj. Kada smo kod parkirnih mjesta, ima li ih dovoljno u Zagrebu? Pa sigurno da ih nema, s obzirom da je veliki broj vozila u gradu Zagrebu. Sigurno da treba izgraditi, kao što svi kažu, naravno eminentni stručnjaci, da treba izgraditi podzemne garaže. I to je jedan sigurno rak rana u gradu Zagrebu. A sami kad se vozimo po gradu Zagrebu znamo da teško nađemo parking, pogotovo ima tih dana kada petak navečer, subota, teško je naći parking, a i garaže su pune. Pa sad sigurno da će gradski oci ocijeniti kako i na koji način treba to riješiti. Dolaze nam ljetni mjeseci, naravno i time se smanjuju gužve na gradskim prometnicama. Kako ste se vi pripremili za ljeto? Pa mi konstantno, znači, i organiziramo akcije pregleda vozila, besplatnih pregleda vozila, ne samo za naše članove, nego za sve. Znači, tu se ne odnosi, znači, za članove autokluba Siget, nego za sve građane grada Zagreba. To putem javnih glasila, putem naše web stranice, putem našeg Facebooka objavljujemo, te imamo dosta veliki odziv i kažem i kroz ove tribine, ali treba napomenuti jednu bitnu stvar što ljudi čak možda manje znaju, da najviše saobraćajnih nesreća se dešava u 7. i 8. mjesecu, znači s obzirom na povećanje prometa, s obzirom da u promet se uključuju osim, znači, motoriziranih vozača, uključuju se biciklisti, uključuju se normalno više pješaci i da je u principu, znači, najveći problem na cestama je, znači, 7. i 8. mjesec, dok recimo 1. i 2. mjesec kad je zima, kiša i kad bi svi mislili da će biti najviše sudara, ima ih najmanje. Znači, ljubimci moraju se itekako pripremiti za ljeto. Što savjetovati našim vozačima? Pa savjetovati ono što je najvažnije, znači da provjere kočione sisteme, gume, znači da vide normalno njima da bude ugodno klima. To recimo imamo akciju sada u krajem ovoga mjeseca. Jednostavno moraju osjetiti da je vozilo sigurno, jer je vozilo jedno od sudionika u prometu. Naravno, tu je vozač i tu je infrastruktura koja bi trebala pratiti sigurnost. Organizirali možda autoklub Siget neke tribine, kako savjetovati vozača da se pripreme za put neki veći ili dulji? Pa nismo još, evo, to je jedna od vaših dobra ideja, možemo je uzeti od vas, ali u principu mi konstantno komuniciramo sa svojim članovima i ne samo članovima, kažem, tako da mi i preko raznih medija, već sam napomenuo, znači naša web stranica, Facebook i sve ostalo, pokušavamo apelirati sve sudionike u prometu, znači ne samo motorizirane,
Jer svi misle kako autoklub, pa svi samo motorizirani. Ali u principu naši članovi su i biciklisti, naši članovi su i pješaci. Normalno tu imamo, znači naši članovi imaju malu djecu, što je sigurno jedna od bitnih isto zaštite sigurnosti u prometu. Jer recimo organiziramo tokom godine, recimo imamo jednu akciju sigurno u prometu, to je za najmlađe kad kreću u školu, pa imamo, i to se moram pohvaliti, da je grad Zagreb, odnosno osnovnoškolci grada Zagreba sigurno u prometu su osvojili u Zadru gotovo sve nagrade i ovim putem im želim ih pozdraviti i čestitati. I oni putuju u Beč na europsko natjecanje, tako da evo, ima dosta aktivnosti, konstantne su aktivnosti, kako se kaže, permanentne, tako da evo, pokušavamo se riješiti. Pratite i budite na stranicama još jednom. Tako, www.autoklubsiget.hr. Za bicikliste pripremali se možda također nekakav projekt ili suradnja možda sa drugim autoklubovima? Pa mi surađujemo sa sindikatom biciklista. Sindikat biciklista se pokazao kao, mogu reći, najčvršća karika, znači, u tom biciklističkom svijetu. Sigurno da ima problema. Oni normalno smatraju da su vozači ti koji su problem, mislim motorizirani, ali na cijelom tom, znači na cijeloj toj tribini je bilo jasno rečeno suživot, jednostavno svih nas mora se paziti jedni na druge i ako budemo to pazili i biciklisti na vozače i pješake, tako će isto i vozači motoriziranih vozila paziti na ove ostale skupine. Što kažete na izum naljepnica koje su trenutno sada popularne za bicikliste? Pa u redu je sve to. Ja mislim da to sve ide u jednu vrstu promocije, propagande i mogu reći i jedne vrste podizanja svijesti o samom biciklizmu i bicikliranju. Jer treba napomenuti da je se dosta toga promijenilo u zadnje vrijeme, poglavito od ove krize i u Europi, a i kod nas. Bicikl je najjeftinije prevozno sredstvo, ne trebate ga puno održavati, nema održavanja. Benzin nam ne treba, tako da taj bicikl je postao zaista korisna stvar i ljudi ga jako puno koriste i puno više. Točno se vidi, čak i u zimskim vremenima ako se vozimo po Zagrebu vidimo da ljudi se voze na biciklima od 1.1. do 31.12. No, problem se javlja ako ga ne znaju dobro koristiti u prometu. Pa je, ali kažem, to je sve stvar pažnje, znači, samog biciklista. Postoje određeni zakoni, znači Zakon o cestovnom prometu koji tu donosi određene stvari za biciklizam. Postoje infrastruktura biciklističa u gradu Zagrebu, možemo pričati da li je dobra ili nije, ali je imamo i vani je to isto problem, jer je taj biciklizam silno narasao u zadnjih tih 5-6 godina, tako da ni vani, ne znam, bio sam vani pa isto pratio, vidim isto, imamo stazu, odjedanput je nemamo, tako isto i u Zagrebu imamo je stazu, sad odjedanput je nemamo i tako. To su stalni problemi kada je u pitanju. Tako, nikad neće biti super, nikad nećemo biti super, skroz zadovoljni, kako i uvijek. Mnogo aktivnosti smo čuli od vas koje priprema Autoklub Siget, no evo, što biste za kraj možda najavili ono što nas trenutno očekuje? Pa evo, napomenuo sam, znači krajem mjeseca imamo akciju besplatnog pregleda vozila. Slobodno dođite, građani grada Zagreba i ne samo građani grada Zagreba, nego svi koji se nađete u gradu Zagrebu tih dana. To će biti od 29. do 4.7., od 29.6. do 4.7. Dođite, ugodno društvo, naši mehaničari će vam reći šta je na vozilu, šta trebate promijeniti, gdje su problemi. To je to. Evo, u sklopu naše teme sljedeće godine, pa možda možemo ga nazvati neki jubilej, 20. dan ljubaznosti. Jesu li već u tijeku i pripreme, iako su trenutno za 19. put završile? Pa pripreme su odmah. Čim praktički završe krećemo sa pripremama za ovu akciju. Ali, kažem, do te akcije imat ćemo još niz akcija koje se mogu pratiti, znači na našoj web stranici koju sam spomenuo, www.aksiget.hr, Facebook stranica koja se iznimno prati. Mi ćemo sigurno pratiti naše članove, vjerne članove, tokom cijele godine, u svim vremenskim uvjetima, tako da sve obavijesti će dobivati. No i svi ostali vozači se također prate, pogotovo kada je u pitanju ovaj dan, tako da nikad ne znate hoćete li vi biti sljedeći dobitnik upravo ove prestižne nagrade, možemo i svakako nazvati. Apsolutno. Vidjeli ste i sami po prilogu kako uopće ti naši dobitnici reagiraju. Zbiljam su bili iznenađeni
I trebaju biti ponosni, možemo zaključiti. Je. Hvala vam lijepo što ste bili danas naš gost. Hvala vama što ste me pozvali. Dragi gledatelji, hvala i vama što ste danas bili s nama. Do sljedećeg puta ja vam želim srdačan pozdrav i doviđenja.